Osim najave iskopa jame za dječju bolnicu i ginekološku kliniku, danas je u sušačkom KBC-u prezentiran suvremeni CT uređaj. Uređaj je suvremen, dakle 128 slojni, vrlo brz sa svim mogućim softverima koji su potrebni za očitavanje nalaza, uključujući srce, to mislim da je vrlo bitno, znači kardiološka dijagnostika. Novi CT osigurava kvalitetnu dijagnostiku i brže očitavanje radioloških nalaza. Vi recimo možete na ovakvim suvremenim uređajima pogledati, odnosno odraditi tehnički 30-ak bolesnika, možda i 40 u jednoj smjeni. A sada? Pa sad ih radimo 25 recimo, 25 do 30. Brži rad s novim CT-om smanjit će i liste čekanja. Ja stvarno mislim da ćemo ubrzati proces od dolaska, pa govorim sad za hitne bolesnike prije svega, od dolaska u bolnicu do trenutka kad kažemo dijagnostika je gotova. Liste čekanja su za CT oko 2-2,5 mjeseca maksimalno. Ako neko čeka malo duže, možda je to zbog toga što recimo koštana dijagnostika ovaj tjedan nije bila, pa će biti idući tjedan. CT uređaj vrijedan je 5,7 milijuna kuna, a s radom će početi za 10-ak dana. U CT danas je otvorena zgrada Centra za hiperbaričnu i podvodnu medicinu, te predstavljena njena barokomora. Veliki je spektar dijagnoza koje se mogu liječiti hiperbaričnim kisikom, naglašava predstojnik centra. Znači, radi se dalje o tretmanu plinske embolije, plinske gangrene, nekrotičnih stanja. Najširi krug pacijenata koji će nama dolaziti su oni koji boluju od kroničnih bolesti, koje kompromitiraju cirkulaciju na pojedinim dijelovima tijela. Za koji mjesec, kada krene s radom, usluge barokomore bit će dostupne 24 sata, a pomoći će i roniocima koji su inače podložni dekompresijskoj bolesti. Stoga investicija od 22,5 milijuna kuna bit će isplativa i u smislu zdravstvenog turizma. A prema riječima ministra zdravlja, do kraja godine KBC Rijeka bit će bogatiji za još jednu goruću medicinsku opremu, digitalni mamograf.